nije na televiziji ovako. A slušao sam svoj glas na mikrofonu i mogu kazati da mi odvratno. Nevjerojatno. Postoje namjere da on izvrši takozvanu tolerantsku izbjeđenje. Bez bližeg posla, kako se radi, ja stvarno ne znam ko su činjenice na suncu, to su i bez zbog toga. Imate vi jednom takvu Hrvatsku?